U vijestima u pola sedam pogledajte kakve su posljedice i reakcije nakon jučerašnjeg sukoba navijača Budućnosti i policije u Nikšiću. Kada će se znati je li policija prekomjerno upotrijebila silu? Šta na 70. rođendan NATO poručuju čelnici ovog saveza i kakve su poruke stigle iz najmlađe članice Crne Gore? Koliko i kada će biti niže cijene roaminga u regionu, a kada će biti potpuno ukinut? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.